Nezavisni sindikat radnika Hrvatske i sindikat primorsko-goranskih komunalaca pokreću postupak mirenja s upravama Autotroleja, Rijeka Plusa i poslovnih sustava kojima je vlasnik grad Rijeka. Poslali smo zahtjev poslodavcima da se zajednički dogovorimo oko miritelja i da pokušamo trenutnu poziciju, odnosno trenutno stanje koje vlada u tim društvima riješiti putem mirenja. Kao razlog pokretanja postupka mirenja navode iscrpljene mogućnosti kolektivnog pregovora te ignoriranje gradonačelnika Marka Filipovića. Sindikati društvima nude sastanak na kojima bi se riješilo pitanje plaća. Obzirom u dva društva uprave apsolutno odbijaju uopće unijeti plaće u kolektivne ugovore. Tu govorimo o poslovnim sustavima i o Rijeka Plusu, a i Autotrolej također djelomično odbija da se kolektivnim ugovorom uredi plaća. Plaće u poslovnim sustavima su vrlo netransparentne, te je nemoguće utvrditi njihov iznos po pojedinim radnim mjestima. Dodatno, poslodavac odbija ustupiti sindikatu podatke o plaćama. Slično je i u Rijeka Plusu, ističe Palčić. U Rijeka Plusu imamo problem što imamo vrlo netransparentne stimulacije. Dakle, nije jasno temeljem kojih kriterija i kome se te stimulacije dodjeljuju, kao niti u kojim iznosima. I također uprava društva odbija da se plaće uopće uvrste u kolektivni ugovor. Kada je riječ o Autotroleju u kojem kolektivni pregovori traju već 4 mjeseca, kamen spoticanja predstavlja činjenica da se još nije počelo razgovarati o materijalnim pravima. Neistina je da je osnovna plaća vozača 1600 eura, ističu sindikalisti. Trenutna plaća u Autotroleju je 1300 eura bruto. Ono što mi kroz pregovore tražimo je da osnovna bruto plaća vozača bude 2250 eura, odnosno otprilike to bi u neto iznosu bilo 1500 eura. Mi ne tražimo 4000 eura plaće, kako se nedavno moglo čuti u izjavi gradonačelnika Filipovića, kaže Ivica Žuža, sindikalni povjerenik i vozač Autotroleja. Građani moraju znati istinu, ističe. 900 eura za vozače, neki imaju i manje. Znači, to je naša osnovica. Tako da gradonačelnik, kako nije znao, a izgleda da ne zna, naša plaća je vozača 900 eura. Možda je pobrkao sa svojom plaćom, njegova plaća je 4000 eura, pa je možda mislio da je to previše. Daleko smo od normalnog funkcioniranja, iako nas uprava i gradonačelnik uvjeravaju da je novim voznim redom postotak polazaka na gradskim linijama smanjen za 9,12% u odnosu na vozni red prije prvih redukcija, što je daleko od istine, nastavlja Žuža. Pa naravno da to nije istina. Samo ću vam reći za informaciju broj 2. Znači, linija broj 2. Ima 50% manje, to jest fali 100% više. 100% više fali autobusa. Imamo gradonačelnika koji ne uvažava socijalni dijalog ni socijalne partnere, koji u vrijeme kolektivnih pregovora održava sastanke sa radničkim vijećem i pregovara o plaćama, iako ono nema te ovlasti, ističe Marina Palčić. Ako imamo gradonačelnika, ako imamo gradsku vlast koja ne uvažava socijalni dijalog prema ovim radnicima, kako možemo očekivati da će ta ista vlast održavati nekakav socijalni dijalog sa građanima, sa obrtnicima, sa malim poduzetnicima? U Autotroleju su trenutno 254 vozača. Nedostaje ih 50-ak kako bi se vozni red vratio u normalu. Problem nedostatka vozača nije od jučer. Ovo komunalno društvo u posljednjih 10 godina bilježi izrazito negativan trend odlazaka vozača. U zadnjih 10 godina je jedno 500-tinjak vozača otišlo iz Autotroleja. Otišli su naravno u neke bolje sredine, u naše okruženja, bogatije zemlje Europske unije. Uz nezadovoljstvo plaćama vozači autobusa se svakodnevno bore i s otežanim manevriranjem autobusima u centru grada uzrokovanim radovima koji traju. Težak je to i odgovoran posao, kaže Nagi Kreso, koji ga obavlja već 30 godina. Prevozimo na dnevnoj bazi na stotine i stotine ljudi, djece, starijih ljudi,
koji teško ulaze u autobuse, koji su nestabilnim autobusima, onda možete misliti kakva je to odgovornost. Grad Rijeka je u velikim radovima već duže vrijeme, znači vozni redovi se teško prate. Mi vozači autotrojera koje svakodnevno brinemo o našim putnicima zaslužujemo bolje uvjete rada i dostojanstveni život. Sindikati vjeruju da će biti postignut dogovor, pa će prvi sastanak sa poslodavcima održati već u utorak. Iako vjeruju u pozitivan ishod pregovora, spremni su i na štrajk.